katedrala Gospe Velike u Dubrovniku, današnja barokna Dubrovačka katedrala, u stvari jedan je možda od najboljih simbola pobjede Dubrovčana nad nesretnom sudbinom velikog potresa iz 1667. godine. Trebamo znati da ova sadašnja katedrala dakle nema veze sa srednjevjekovnom katedralom ni sa srednjevjekovnom legendom o Richardu Lionheartu srca, iako je naravno podignuta na njezinom mjestu i u pojedinim elementima podsjeća možda simbolički na tu nestalu romaničku katedralu. Ispod sadašnje barokne katedrale nalaze se u stvari još dvije katedrale. To su romanička katedrala koja je započeta u 12. stoljeću, a ispod nje je jedna ranija, takozvana bizantska katedrala, iz najvjerojatnije 6. stoljeća. Ta romanička katedrala bila je prema pisanju očevidaca jedna od najljepših u Iliriku i nažalost u potpunosti je srušena u velikom potresu 1667. godine. Legenda o engleskom kralju Richardu Lavljega srca i njegovom brodolomu i iskrcavanju na Lokrumu jedno je od općih mjesta dubrovačke srednjevjekovne povijesti. Engleski kralj Richard Lavljeg srca na povratku iz križarskog rata i Svete zemlje doživio je oluju u Jadranu i zavjetovao se Blaženoj Djevici Mariji da na mjestu gdje se iskrca će njoj u čast sagraditi jednu velebnu crkvu. Kažu dubrovački kroničari u tu svrhu namijeniti veliki iznos od čak 100.000 dukata. Kad se postavilo da je to jedan ugledni gost, bio je primljen Dubrovačkog senata i zamoljen da u stvari da prilog za izgradnju Dubrovačke katedrale Gospe Velike koja se upravo u tom trenutku gradila. I kralj je navodno taj novac u stvari umjesto na Lokrum usmjerio u grad i u izgradnju te Dubrovačke srednjovjekovne katedrale.